Pozdrav, Pozdrav, dobar dan. pozdrav. Kako ste? Dobro? Dobro, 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 vi? ti. Kako je? Evo, dobro, doma, taman. Došao prije malog treninga. Super. Drago mi je da si prihvatio poziv da budeš naš gost. Nadamo se će razgovor biti prijatan i zanimljiv. Hvala što ste me zvali i drago mi je da Hvala sam tebi. tu s vama isto. Hvala tebi. Možemo Eto, krenuti. mi smo spremali par pitanja za tebe, pa ako možemo da krenemo. Može, naravno, može. Evo, ja sam se pripremio mate pa da možemo pričati bez problema. Super. Vaš. Evo, prvo pitanje je odrastanje u Argentini i prodavanje ruža na semaforu. Joj, jako ste krenuli. Ma ništa, to sam, i krenuo sam, mislim, to je bilo već, stari sam imao sam 16 godina negdje, kad sam krenuo da prodavati ruže na ulici, na semafor i uvijek sam nešto radio kao klinac. Mislim, nikad nije mene falilo hrane na stol i to, kako sam uvijek rekao, ali uvijek sam se volio i dobro vući i imati neki dobri tenise i to, pa sam radio malo više da mogu se to preuštiti. Taj život u Argentini, koliko je priča o toj opasnosti, kako je to utjecalo na tebe tokom odrastanja? Svi znaju kako je Argentina, kako je Južna Amerika, ne samo u Argentini. Da. Amerika je inače su drugačiji mentalitet i naravno i puno veći države kao što Urugvaj, mislim Urugvaj je najmanje, ali u Argentini, Brazil, Kolumbija, Venezuela, Ekvador, to su sve velike države koji imaju dosta problema sa sigurnosti i sa svemu to i naravno teško odrastati u takvom državu kao što je Argentina, zato što imaš svašta od delinkvencije do droga, ako tamo, ja uvijek kažem, tamo ljudi koji su dobre što se tiče financijski, nikad nemaju to problem, ali kad ideš malo van grada, to je puno opasnije. Da. Ko ti je bio idol tokom odrastanja? Pa uvijek mi je bio Maradona idol, Maradona, Riquelme. I kad sam počeo da igram malo više beka, kad sam prije nego što sam došao u prvi tim u Boki, počeo sam da igram beka, onda me uvijek idol bio Roberto Carlos. Ali Maradona i Riquelme su mi najveći idol. Da, vidio sam ti slobodnjaci, sličan stil napadač. Ma ne, to ni blizu, ali uvijek sam pokušavao to, ali nisam ni blizu kako su oni bili majstori, stvarno uvijek sam gledao, pogotovo slobodnjaci od Roberto Carlos, Riquelme, Maradona, to dobro, danas je po mene majstor sa toga isto i Messi, Beckham neko vrijeme, ali uvijek sam pokušao da napravim nešto slično što su oni u karijeri. Da. Igrao si za Boku Juniors, upisao si 2 zvanične utakmice protiv Newell's Old Boysa i Racinga. Kakav je bio osjećaj kad si ispunio taj san, sigurno skoro svakog Argentinca ili za Boku je Rio? Pa ja sam uvijek to rekao, meni je san bio da igram sa Boku i da kupim mami kuću. To mi je bio san i ja sam svoj san ispunio. Ja sam rekao poslije toga nek bude šta bude, ja ću biti zadovoljan. Hvala Bogu pa sam mogu i napraviti neku karijeru koji dan danas mogu da budem ponosan na sebe, ali mene taj san da igram u Boki ispunio sam i žao mi je što sam išao toliko rano iz kluba. Međutim, tada je bilo 4 lijevi bek u klubu i ja sam iskoristio svoju priliku i naravno ispred mene su bili dva beka koji su bili reprezentativac, jedan iz Paraguay, Morel Rodriguez i drugi iz Argentine, Fabián Monzón, koji su u tom trenutku bili oslijeđeni, pa sam ja imao priliku da debitiram i da igram. Imao sam i sreće da u tom trenutku da me došao gledati Dinamo i drugi klub koji su mi htjeli, ali ja sam odlučio da dođem u Dinamo. Da. Da li imaš neki ritual pred utakmicu ili neku srećnu rutinu? Ne, nemam ritual, nisam, mislim uvijek pokušavam da se spremim dobro, da razmišljam, da gledam šta s kim igramo i kako, ali ritual ovako mislim da nemam, nisam takav čovjek. Da.
Ko ti je bio omiljeni saigrač iz Boke? To su bilo neka od velikih imena kao što su Palermo, Riquelme, Rodrigo Palacio, Gaetan, Banega i mnogo velikih imena. Ko ti je bio omiljeni saigrač? Ko je, na primjer, najviše uticao na tebe? Ko ti je najviše pomogao? To uvijek kažem, ima jedan igrač koji me vozio na trening svaki dan kad sam ja tek došao u prvi tim i to je Lukas Castromani, igrao u Lazio, igrao. Da. Da. I on je uvijek pričao svaki dan, mi smo se vozili 45 minuta do treninga, svaki dan 45 tamo, 45 nazad i svaki dan razgovarao sa mnom šta da radim jednog dana kad uspijem u životu, kako je najbolje da se uloži novce i to. I dan danas kad idem u Argentinu idem njega posjetiti jer to je dečko koji mene ostavio puno primjera u glavu i hvala Bogu što sam njega slušao, dan danas mogu da normalno živim i moj familija sve isto. Kako je bio osjećaj kada ti prvi put došao u Europu? Teško, jako teško. Mislim, ja sam sa 19 godina sam došao ovdje u Hrvatsku koji nisam znao ni reći ni dobar dan, ni bog, ništa. Jedva sam pričao španjolski, engleski nisam znao ništa. Naravno, uvijek sam sa Boku putovao po dosta mjesto sam išao po svijetu, ali nikad nisam mislio da će jednog dana tako rano otići iz Argentine, pustiti familija, prijatelji i to. Ali jako mi je teško, pogotovo prvi mjesec dana dok nisu mogli doći moj tata, moj prijatelj, taj prvi mjesec dana mi je malo teže bio. Kako je došlo do tog kontakta sa Dinamom? To je, mislim da slučajno bilo, mislim još uvijek ne znam iskreno da li su oni upravo išli gledati mene ili jedan dečko iz Racinga, Šafer koji je poslije ga kupio Benfica, ali dobro, oni su došli gledati, ja mislim da su došli gledati njega i mi smo igrali derbi Boca Racing i dobro, tada sam imao i ponudu od Dinamo Zagreb i Hoffenheim, a Hoffenheim tada je bio u drugu ligu, ne, ušao u prvu ligu, a bio mali klub i taj menadžer koji je bio moj menadžer je bivši igrač i igrao u Njemačkoj dugo, igrao i sa Zoran Mamić i on mi je rekao da najbolja opcija sa mene da dođem u Hrvatsku jer u Njemačku će me biti teško, a iz Hrvatske u Njemačku možda će mi biti puno lakše poslije kad se navikne na život u Europu i odlučio sam da dođem tu u Hrvatsku. Nisi imao priliku da igraš protiv Rivera u dresu Boke, a kako je stanje u Argentini kada se igra taj super klasiko? Kako je stanje među navijačima, u gradu, na ulicama? Dan pre utakmicu i... Ma ne, pa evo, već je dana, ne znam, sad je prošao derbi, ali priča se to mjesec dana naprijed i mjesec dana poslije se priča o tom derbi. Ja uvijek kažem, taj derbi, ljudi koji voli nogomet i koji pitaju uvijek oko toga, ja uvijek kažem da to treba neko preživjeti. Nema veze što je River, da igra Boca River, Boca Racing, Boca Arsenal, da preživi to, da vidi što je La Bombonera. Evo sad prije malo mi je otišao jedan prijatelj u Argentinu da gleda utakmicu i kaže da je u životu nije vidio to, a to je jedan prijatelj koji baš voli nogomet i putovao po engleskom, Grčka, Turska, svugdje gdje su baš dobri derbi i kaže, to sam gledao, kaže ja u životu nisam vidio kako se tamo navija i stvarno ja uvijek kažem u Argentinu, ljudi možda nema sa jest, ali sa kartu i za utakmicu uvijek će naći novaca da kupi kartu i da ide gleda svoju ekipu. Kako došlo do toga da se vratiš u Argentinu, kratka pozajmica u Racing? To je teško, to je jedno vrijeme koje bilo je tu, mi smo bili prvaci svake godina i bilo je neke problema sa navijačima i svaki utakmicu su bilo malo navijača i nekako osjetio sam da nemam taj strast, da nemam taj želju da kad izlazim na terene da poginem i falilo mi familija i prijatelji. Bilo je jedno vrijeme koji sam bio malo možda psihički umoran i taman je bila šansa da se vratim u Argentinu. Međutim, prvo je bila priča da se vratim u Boku
i zbog toga je počelo sve i onda na kraju propao to sa Boka i bilo sa Racing. I onda sam se vratio u Racing godinu dana na posudbu i onda sam rekao teško, mislim, bez veze sam se vratio jer mogu sam ostati tu ili ići negdje u Europu. To mi je možda krivi potez u karijera bila i tamo sam imao dosta ozljede, druge naviku. Tamo u Argentina se fizički dosta radi i ovdje se više sa loptom radi, brzi su tereni, tamo su puno fizički se radi u Argentinu i imao sam dosta ozljede. Pa dobro, i brzo sam se vratio opet u Europu. Ima taj zanimljiv trenutak kad si upoznao Maradonu, ta tetovaža isto. Je, uvijek to. Najgore od toga mislim, ja sam ga upoznao prije, ali to je bilo samo potpis kad mi je potpisao, jer to uvijek oko njega puno ljudi, ali jednog dana kad je došao na trening, mi smo bili u B Momčovu, druga ekipa, ja sam imao, 17 godina, i došao na trening s nama da se slika, da se vidi to, i ja sam bio toliko šokiran da je čovjek tu s nama da gleda trening i da kad sam vršio trening da se idemo slikati, ja umjesto da stanem sam pored njega, ja sam stao kad su stali dvojica skupa, ja uopće ne gledam na kamere nego gledam njega. I onda poslije sam rekao kako to da se nisam slikao s njim normalno, i na sliku još uvijek imam tu sliku gdje svi gledaju kamera, ja gledam njega. Pokazao sam mu tetovaža, on se smije. Stvarno to je, on je bio ikon, stvarno. S Argentinom još uvijek je bog. Omiljeni saigrač iz Zvezde? Pa Hugo, to mi je prijatelj i još uvijek pričam s njim i razgovaramo. On mi je bio stvarno i na terenu i van terena, mi smo na terenu se znali smo se. On je znao kad ja dignem glavu da ću centrirati, ili ja sam znao da kad on prime sa leđa da moram proći, i stvarno i na terenu i van terena smo se družili puno. Uvijek kažem da mi je on u Zvezdi uvijek bio najbolji prijatelj i na terenu i van terena. Igrao si sa Dinamom Ligu šampiona, igrao si utakmice protiv Real Madrida, Paris Saint-Germaina tada. Kakav je osjećaj igrati na terenu kad su pored tebe su Ronaldo, Di Maria, ne znam, Ramos? Pa ja uvijek kažem, mislim da to je najljepši trenutak u moj karijera poslije što sam debitirao u Boki. Kad sam čuo himnu Ligu prvaka, svaki igrač mislim da je sanja igrati Ligu prvaka i svjetsko prvenstvo. I Copa Libertadores kod nas u Južnoj Ameriki, svi Copa Libertadores je ko Ligu prvaka ovdje. A ja sam imao priliku da odigram tu utakmicu i protiv Real Madrid. Mislim da evo, ja sam tu već skoro 15 godina u Hrvatskoj i na Balkanu i nikad nisam vidio toliko ljudi na Maksimir koliko je bilo protiv Real Madrid. Ja se sjećam da ja gledam na tribinu i stepenice su pune, nema mjesta, ne vidi se stepenice. Pogotovo igraš protiv takav Real Madrid, ja mislim da je to jedan od najvećih Real Madrid u povijesti, kad je bio Ronaldo, Osil, Ramos, Casillas, Di Maria, Benzema, Higuaín, nema, mogu da je zbrojim do sutra. Da. A ko ti je bio najteži igrač, kad smo već kod Reala i Paris Saint-Germain, koji je najteži igrač kog si čuvao u karijeri? Pa to me dosta ljudi pita i dosta na primjer klijenti koji su igrali sa mnom u Grafičar ili sad u Jarun i to uvijek me pitaju. Ja uvijek kažem, bilo su puno tih igrači koji su imena i koji su veliki imena kao Di Maria, Ronaldo i ne znam, Ibrahimović, Lavezzi i tako, ali najteže igrač mi je bilo Aaron Lennon iz Tottenham. Ja se sjećam on je bio u tom vrijeme možda najbolje vrijeme. Ja sjećam ja ga čekam 10 metara ispred i on baca loptu i prolazi pored mene kao da je na motoru, a ja sam tada bio mlad, brz i iskreno sam bio brz kad sam bio mlad. I čovjek prolazio pored mene kao da je na motoru, ja sam uvijek rekao, uvijek kažem da mi je on ostao u glavu zbog toga. Ne zato što mi je možda prošao nenormalno, ali zbog toga
mi je bilo teško, jer držiš ga na ruke i odjednom nema ga i ne znaš gdje je, jer bio mali isto i brz. Zato kažem da mi je on bio možda najteži igrač što sam čuo. Da, pa mislim da je i važio za najbržeg igrača tada na svijetu. Je. Pa sigurno, ja se sjećam, pa ja sam bio mlad, bio sam brz, ja stvarno bio sam brz, ali on je bio baš opasan i brz. Najteži meč i najteži trenutak u Crvenoj zvezdi? Kad smo ispali od Ludogorec. Da, to je, meni je ne samo zbog toga što smo ispali, jer i isto zato što sam ja bio ozlijeđen prije tu utakmicu i htio sam da igram tu utakmicu jer sam znao da mi je zadnja utakmica. Mm-hmm. I da smo išli dalje, možda i ne bi igrao tu utakmicu. Međutim, mi smo dogovorili da ako idemo dalje, da ostanem. Ali poslije sam saznao da sam ja već bio prodan. I znao sam da mi to zadnja utakmicu i zato sam htio igrat. Ali nažalost, dobro, ispali smo i tako kako smo ispali, jer stvarno smo imali šanse da kad smo imali igrača više, da to napravimo dobro i da prođemo dalje, jer smo po meni bili bolje na Marakani, ali dobro, evo, sad to mi je uvijek kažem, to mi je teže trenutak. A kad smo kod najtežeg, koji ti je najlepši trenutak u dresu Crvene zvezde? Gol na derbiju. Gol na derbi, da. Pogotovo što gubili smo 1-0, to je bilo sa 1-1 tamo. I Slobodnjak i u tom trenutku prije prvo polovremena mislim da šokirali smo tamo kod njih na stadion i pobijedili smo i mislim da još uvijek smo mi zadnja ekipa koji su pobijedili tamo na njihovu. Da, jest. Nažalost. Odnos sa grofom Božovićem? Grof je kralj, Evo prije 6 mjeseci smo se vidjeli na svadbu od Negića, sin, direktor Zvezda sin. I uvijek se sjećamo tih stvari, tih treninga koje smo imali, kako smo se smijali. Grof uvijek kažem da je sa mene ne samo dobar trener, nego i veliki čovjek i stvarno je gospodin. Mene je napravio jedan potez koji sam ja pričao uvijek i nije mi sram i uvijek kažem što je napravio sa jedan kolega koji je, tada nismo možda imali plaću na vrijeme u Zvezdi i on pitao tu igrača šta ti treba, koliko ti treba, zvao me da prevodim i on izvadio svoj džepa i dao mu novce. Rekao, nemoj se vratiti, samo da vratiš, kaže. I ja uvijek kažem da što je to radio, kupio me sa cijeli život i uvijek ću biti zahvalan njemu, jer ne zbog toga što je bio dobar trener, nego što je bio dobar čovjek. Pogotovo sa tih igračima koji su manje igrali. Pa kad smo već kod trenera, koji je po tebi najbolji trener koji te je vodio u karijeri? S kim si imao i odnos, a i veličina trenerska, za koga misliš da je? Ne znam zašto, ko mladi nisam nikad imao odnosa trenera. Sad, na primjer, imam odnosa na zadnji, ne znam, 2-3 kluba koji sam igrao. Imao sam dobar odnos sa trenerima zato što sam drugačije gledao, razmišljao. Ali ko mlad nisam čovjek koji je bio da priča s trenerom, da pita trenerom šta i kako. Uvijek sam pokušao da on mi je trener, ja sam igrač, ne želim da imam neku ovako vezu za trener i to. Ali Kruno Jurčić mi je jedan od tih najbolje koji sam učio dosta od njega. Pomagao mi je puno, napravio od mene možda najbolje vrijeme u Dinamo bilo mi je s njim. Dobro, Grof sam rekao uvijek. I ima tu ih dosta koji sam bio dugo s njima. Popović u Turskoj isto naučio me neke stvari koje možda tada, ja sa 27 godina sam mislio da znam, ali nisam bio ni blizu toga. A dobro, onda poslije imaš i trenera koji su mlađi, koji je Neža, na primjer, u Grafičar, bio stvarno, ja kažem, on jednog dana će voditi sigurno Zvezda zato što ima potencijal, ima želju,
voli nogomet, živi sa to i zna dosta. I ima dobri ljudi oko sebe, ja kažem, ali tih trenera koji, na primjer, kako sam rekao, Jurčić, Grof su mi bili najviše, utjecali su na mene. Kako je došlo do kontakta sa Zvezdom? Da li si bio upoznat pre toga sa klubom? Kako si reagovao na sve to? Pa jesam, mislim upasno. Znao sam ja ko je Zvezda, ko je Partizan dok sam bio tu u Hrvatsku, ali nikad nisam pratio ni Srpsku ligu ni ništa. Ali u tom trenutku sam ja bio u Mađarskoj i tamo su bili Nikola Trajković koji mi je prijatelj. Ja uvijek kažem, izludio me on svaki trening jer kako sam ja došao iz Dinamo, on mene govori, ma kakav Dinamo, Zvezda je najveća, i uvijek smo se svađali, znaš. I oni imali su još dvojica, trojica koji Nikolić, koji još, dobro, bili su tu dosta i kad sam ja imao tu priliku da idem tamo, on je bio prvi koji mi je rekao, ma idi tamo, znam šta ti govorim, ti ćeš tamo uživati, igrat ćeš I dobro, i tas moj je znao, i on je dogovorio sve, ja sam samo došao tamo na priprema, gledao sam trening i sljedeći dan sam išao na potpis. Ali je bila prilika koji u tom trenutku, ja sam mislio da je to najbolje sa mene, imao sam i ponudu iz Turske, ali mislim da u tom trenutku ja sam mislio da će mi, jer isto sam bio blizu kući, ja sam htio biti blizu kući. Da. U Trabzonu si igrao sa Burak Yilmazom, možeš nam nešto reći? Neku anegdotu ili nešto? Ja uvijek kažem, anegdota imam od njega. Ja i on nismo bili baš dobro, jer on je karakter i ja isto. Mi smo se svađali 100 puta. Skoro smo se tukli na trening jedan put, ali ja uvijek kažem da on je primjer špica, primjer napadača. On je na trening trgao majicu jedan put. Ja kad sam vidio da on trgao majicu kad nije zavio gol na trening, ja sam rekao, ja želim kad budem trener da imam takav napadača. Čovjek je živio treninga savršnicu, mi savršni trening igramo ovako kao savršnicu, da moraš dati golove. I on je to radio ko da je utakmicu. On kad je fulao gol, cijelo vrijeme se lupa glavu. Stvarno taj čovjek je živio za gol i zato je napravio karijeru. Mogu je on napraviti još veću karijeru. Da. Imao je problema, mislim, sa familijom i zbog toga možda više bio u Turskoj i ostao u Turskoj nego što je išao van. Ali je bio stvarno, to je jedan možda od najbolje špica koji sam ja igrao. Iako nije napravio top karijeru, ali ja sam njega vidio na trening kako on tako lako dođe do gola i tako je živio sa gol da zato i napravio sve što je napravio u karijeru. Također ima jedan zanimljiv detalj, kad smo već kod čarki, one čuvene čarke sa Sašom Milićem nakon derbija. Kako je došlo do toga? To je na terenu, ja uvijek kažem ovo što bude na terenu, ostane na terenu, međutim u tom trenutku uletio neku kameru, ja ne znam odakle i šta, ali mislim da nije ni kamera bila, to je neko bio sam mobitel snimao, pa to se svugdje i Sašo poslije. Ali poslije sam pričao sa Sašom, on je legenda, on je ikono, ja uvijek kažem svaka čast, on je čovjek koji imam respekt, koji je legendu Partizan, svi ga vole i žao mi je što sam se svađao s njim i žao mi je što se desilo to, da se toliko pričao tog video kako sam se ja svađao. Ali ja sam takav, možda u tom trenutku ne mjerim adrenalina, ne mjerim s kim sam, možda nema veze. Pored mene ako je Maradona koji mi je dole, ako se trebam s njim svađati jer je ili mama ili tata, takav sam na terenu, uvijek pokušavam da branim svoj. I možda zbog toga došlo do toga, ali kako uvijek kažem, on je legenda, ikono i ne mogu ništa protiv toga. Da. Možeš li da nam ispričaš neku anegdotu iz Crvene zvezde koja je tebi ostala najviše u sećanju? Ili... Pa ne znam, sad nemam, ovo što sam rekao sa Grof, to mi je najveća anegdota, što to uvijek pamtim i uvijek pričam to kad me pitaju
kad me pitaju sa njega. Ali ovako nešto da se sad sjetim ovako možda ne znam, iskreno sad se ne sjećam nešto. Da. Sad me zanima kao koliki pritisak igrači imaju pred derbi, ti si igrao večiti derbi, kakav je osjećaj dan pred utakmice, šta se dešava, koliko je zapravo tu tenzija? Pa ja mislim da to više tenciju imaju domaći igrači, zato što znaju što to znači. Ali igrači koji nisu znali i koji poslije toga znaju, onda drugi derbi, treći derbi ti je, već znaš ko je to pritisak, ko je to adrenalin i to, kako se to doživi taj derbi. Mislim, gdje na svijetu derbi je derbi. Evo, ja dan danas igram tu drugu ligu i ja znam da igram protiv ekipa iz Zagreba koji mi zovemo derbi i ja dan prije ne spavam dobro. Ali tamo, ja uvijek kažem, to je stadion isto koji Racing Independiente. Ja nisam imao priliku da igram Racing Independiente, ali to ti isto stadion na 100 metara. Isto kao u Marakana i Ina. Tu, mislim, Beograd je, satvara se Beograd kad je derbi, ja uvijek govorim svima to, kad je derbi to cijeli dan, policija svugdje, ne možeš tamo na autokomand, ne možeš proći, ali pritisak kao pritisak, ja sam uvijek rekao, pritisak imao je moj tata koji se provodio u 5 ujutro i ako ne dovedi novaca da mi jedemo, to je pritisak. A ovo što mi radimo je uživamo i moramo da uživamo u tom trenutku jer to je najljepši trenutak koji igrača može doživjeti dan danas. Ja bi sad platio da mogu opet igrati pred pun stadion, derbi na primjer, da mogu opet igrati Ligu prvaka. To su trenutka koji sjeniš možda kad si pred kraj ili kad završiš karijeru. Da. Igrao si na Bombonjeri kad si drugi put vratio u Argentinu. Kakav je tu osjećaj igrati na Bombonjeri, ali u rivalskom klubu? To mi svi pričaju, svi su mi pričali prije toga, svi sada Bombonera, ja rekao, ma daj, ajde da Bombonera, pa igrao sam ja tamo isto. Ali stvarno kad igraš protiv Boke tamo osjeti se. Da. Osjeti se tu strah, ljudi ko da ti pada na glavu, pogotovo kad je derbi, evo Boka Racing je drugi, treći možda derbi od Boke i stvarno je pun stadion. Kad ne dobije Boka, kad vodi, ok, malo se smiri ljudi, a kad 0-0 ili gubi, to pada ti stadion na glavu. Koji su tvoji planovi za budućnost? Evo, završio sam B licenciju. Ja mislim da ću krenuti u tom smjer, da budem trener. Sad ću, evo, dogovaram sa klubom da krenem ili sad sljedeći mjesec, početak 4. mjeseca ili na ljeto, da krećem sa U16 u Jarun dok igram, da krećem da treniram tu U16 jer želim da krenem, da sam, kad završim karijeru, da sam spreman već da preuzimam nešto ozbiljnije i zbog toga hoću da sad već dok igram da krećem s tim djecom. Imam puno vremena koji hoću da iskoristim umjesto da sam kući ili negdje da na kavu, hoću da iskoristim na način da učim, da se spremim, da vidim šta i da vidim da li jesam sa to ili nisam. Da. Jel imaš možda neki savjet za mlade igrače, nešto što bi volio da si ti čuo, da ti neko dao taj savjet kad si ti počinjao da igraš sa svojom karijerom? Pa ja sam i dobivao te savjete, tu uvijek sam imao ti ljudi, prije su bili stari, mislim, sa starim igračima prije nisi mogao pričati, samo dobar dan i to je to, ali ja sam imao, evo kako sam vam rekao, Luka Castroman koji je tada bio pred kraj karijeru i on mi uvijek rekao, uvijek se bori sa sebe, uvijek se bori do kraja i kad ne igraš još više treniraj, jer nikad ne znaš kad će ti priliku doći. Nekima dolazi priliku sa 16 godina, nekima sa 20, nekima sa 23. Evo ja moj dečkima tu u klubu kažem i u Grafiće kad sam bio. Radite na sebe, radite, trenirate svaki dan ako želite živjeti od toga jer nema ljepši da živiš od nogomete. Treniraš, radiš ono što voliš
i ako hoćeš da uspiješ, moraš raditi na sebe, moraš vidjeti šta ti fali, da radiš u teretanu, da radiš sa privatnog trenera. Danas imaš 100 privatnog trenera koji možeš da radiš, možeš i sam, ne treba ti danas imaš i trening na YouTube koji sam možeš da radiš, ali uvijek kažem tih mladih da se bori, da bude karakter, da ne odustaju, jer imaš puno njih koji odustane, koji ja ne igram tu, ma ne, ko ne igraš tu, radi, traži, pitaj trenera šta moraš raditi, šta, da budeš tu, da igraš, i kad igraš, nemoj da umisliš da si najbolje, nego radi još više. I jedino to, mislim, uvijek govorim tih mladima i moji kolege i ovi što me pitaju. Da. Ali bi prihvatio neku funkciju u Crvenoj zvezdi u budućnosti? Pa prihvatio, zašto ne, naravno. Moja ideja prvo je naravno da budem tu, da živim tu, da dok odraste, dok su moji djeca tu, želim da budem uz njih i evo, i jedan i drugi sad igraju, ali nikad ne znaš. Ja se spremam sa to da radim jednog dana i da budem, ajmo reći, da budem najbolje u svojem poslu. Evo, moj san je da jednog dana vodim Real Madrid. Ja sanjam to. Ali naravno nikad ne znaš da gdje, možda ću jednog dana voditi Real Madrid ili možda ću jednog dana voditi četvrtoligaša ovdje u Hrvatskoj ili u Argentinu. Ili u Srbiji ili u Bosni, gdje god. Ali naravno, ja ću se spremiti najviše što mogu da budem spreman kad bude taj vrijeme, da budem spreman. Ako jednog dana me zovu, ako jednog dana se sjeti ili misli da sam ja spreman za to, naravno da kako ne bi. To je, svako bi volio i svi želi da treniraju najveći klubovi na svijetu. Morao te pitamo, igrao si u Boki, si bio sa Riquelmeom. Kako je tvoje mišljenje njemu? Kako je bio osjećaj dijeliti slačionicu sa takvom legendom? Naravno i Palacio i Palermo. Da, ma ne, on je bio najveća zvijezda. On je najveći idol u Argentinu, to svi govori, u Boki, pardon, ne u Argentinu. U Boki on je najveći idol i evo danas je predsjednik kluba. Međutim, daj Bože da se to krene, jer dosta ljudi priča da on ne radi dobro taj posao kao predsjednik, ali ja se nadam da će on to sve napravi kako treba, da klub bude opet kao što bio, ali kao igrač, to je bilo majstor. On mene kaže, kad ja dobijem loptu, samo ti prođi, doći će lopta. I on je imao, da imao oči na leđa, stvarno. Čovjek je bio majstor, a na trening je išao 20%. Da. Ti vidiš na trening, on lagano sve, ali dođe u utakmicu, samo daj njemu loptu ko da si dao u sef. Nema to stvarno, mislim da on je najveći igrač koji sam igrao u karijeru. A on je mogao napraviti puno veću karijeru, da je tio. A tvoji odnosi sa Gajtanom? Ma niko mi je prijatelj, niko smo spavali skupa u krevet od mali krevet, ovo što spava jedna osoba, mi smo spavali skupa, on je spavao kod mene 100 puta, on mi je veliki prijatelj i danas se čujemo, evo u Madridu je dobio blistance i on mi je prijatelj, mi smo putovali svaki dan skupa na trening i kad smo bili klinci, baš klinci od 9, 8, 10 godina, ili moj tata nas vodi ili njegova mama, s njim imam uvijek sve najbolje jer znam sve što prošao, možda i on prošao gori od mene, ali uvijek se borio i uvijek bio majstor, ko klinac već. Mi smo i nekad smo bili konkurencija, ja sam igrao špici i on isto, a nekad i ja desno, on lijevo, ali bili smo i konkurencija. Ever Banega, ima jedna zanimljiva neka anegdota, čuli smo za njega, za karton vina. Da, Ever lud. Jedan put došao kod mene kad mislim on je već bio zvijezda u Boki i ja sam bio u drugu ekipu i trenirao sa prvi tim. I moj tata uvijek kačeš Ever bolest, i mene u kvar svi navija sa Boku. Ja rekao dobro, reći ću, ajde. Neću da maltratiram čovjek, još ja živim 50 minuta od gdje on živio i došao on jedan dan, aj to tilo daj da napraviš roštilj, doći ću. Došao on
I moj tata, mi nismo imali puno novaca, ali već ja sam nešto sarađivao u drugi tim i mi kupili roštilj, to sve i tata je kupio neki bino, mislim bino koštao, ne znam, 9 eura, 10. I to je za nas bio dobar vino. I dođe on, mi jedemo to i tata kaže, Ever, ti ćeš vodu, kolu, ma kako vodu, kolu, ja ću vino. Ali ne ovaj, jel imaš ovaj u karton, ovaj, u Vita se zvao. Aha. Pa kako u Vita, kao, da, jel imaš? Nemam, ali donijet ću ti. Aj, molim te. I to i Fanta, on je stavio, taj vino košta euro i pol. Stvarno je, i dobro, on je odrastao isto u favela, to ti je, kako se zove. Kvart tamo, siromašni kvart. Da. Imam jedan igru za tebe, ili da biraš između dve opcije. Zvezda ili Dinamo? Aha, pa znao sam da će to. Bezobrazno pitanje. Uvijek kažem. Messi ili Maradona? Messi, iskreno, Messi prošao sve igrice i pokazuje da je najbolji na svijetu, daleko ispred Maradona. Dobro. Iako po meni već je bio on bolje i da nije osvojio svjetsko prvenstvo. Samo mu je to falilo, on je baš živeo za to, samo da čekao je to svjetsko. Ali je napravio, mislim, čovjek se držio 20 godina na vrh nivo i dan danas. Ja nekad do 2 ujutro ostanem tu samo da njega gledam. Delije ili Bad Blue Boysi? Gdje je bila bolja atmosfera? Ma i tu i tamo, iskreno, to su slični mentalitet, slične navijanje. Naravno, ja sam uvijek uživao kad su bili puni stadioni, ali uvijek kažem da ne bi mijenjao svoj Boka sa ništa što se tiče toga. Ali i uživao sam i tamo i tu, stvarno, to je, mislim da nema na Balkanu toliko bolji navijač od njih. I dobri Partizan su isto dobri, iskreno. I dobri oni, dobre atmosfere radi i u nogomet i u basket. To je lijepo. Jel si se osjetio bar približno kao u Argentini kad si bio na utakmicama? Jesam. Ja gledam, na primjer u Turskoj nema tako grupe kao što tu na Balkanu u Turskoj. Evo sad sam gledao Trabzon kako su ušli na terenu. To su bili male grupe, ali to je bilo navijanje cijeli stadion. Nema grupe kao što je ovdje, kao što u Srbiji ili u Bosni, kako su te grupe iza golova ili sa strane tu. Ali nisam mogu vjerovati kako su ušli navijači Trabzona tamo na terenu i tu prisutni. I za kraj imamo večiti derbi ili Hajduk Dinamo? Koja utakmica ti je bila draža? Pa, mislim, evo, ima 2 utakmice koje su mi najdraže možda i 2 gola koji su mi najdraži u karijeri. Jedan u derbi tamo na INA i jedan na polju kad sam dao Hajduk isto prije polovremena sa 1-1. To su mi moji najljepši trenutke, ajmo reći, kad sam dao gol. Jer nemam puno golova u karijera, mislim, ali to su pogotovo što smo igrali jedan i drugi, te 2 utakmice smo igrali van. Ali to nikad ne sporedim ja zato što znam sad taj rivalstvo i poštujem i krivo mi je što uvijek moram o tome ili odgovarati ili to, zato što znam da sa tu rivalstvo mene to ne znači puno, zato što uživao sam i tamo i tu i poštujem i navijam sa njih kad igraju. I moji djeca su ludi, uvijek kad igraju svi klubovi gdje sam igrao, oni su tu, gledaju, evo danas mi palimo nekad i grafičar, gledamo na YouTube. Stvarno, uvijek sam rekao, ja ću poštivati svi klubovi gdje sam igrao, ali ja navijam samo sa jedan klub i to je Boka. Da. To bi bilo to. Hvala ti na intervju, bila je čast ugostiti podvojera kao što si ti. Hvala vama i
nadam se da ćete i dalje imati puno gosti i da ćete uspjeti sa svom Instagram i sve. Hvala ti puno, hvala ti puno. Sve najlepše. Sve najbolje. Pozdrav veliki. Pozdrav svima koji su bili tu uz nas. Da, pozdrav svima, pozdrav svima. publici. Ajde. Ćao, čao. Ćao, čao.